Poštovani gledatelji, dobar dan, počinju vijesti. U Hrvatskoj radi oko 2000 primalja, jedanput godišnje okupe se na simpoziju posvećenom primaljstvu i primaljskim iskustvima. U Vinkovcima je danas svečano otvoren 36. simpozij primalja na temu suvremena primaljska iskustva. Simpozij je međunarodnog karaktera jer sudjeluju i primalje iz susjednih država Slovenije, Bosne i Hercegovine te Srbije. Otvaraju nam se studiji, trudimo se sad uskladiti svoje obrazovanje već godinama, to pokušavamo s onim u Europskoj uniji. Htjeli bi zadovoljiti te direktive koje su u Europskoj uniji i naravno naš glavni cilj neovisno primaljstvo. U Vukovaru je u okviru Europskog tjedna upriličan sastanak predstavnika 8 vjerskih zajednica s područja Vukovara. Razlog neformalnog druženja uz potporu Europskog doma Vukovar sve veći izostanak ugodne i konstruktivne suradnje koja se odvijala proteklih 7 godina. Upravo se ovakvim neslužbenim druženjima nastoji potaknuti dijalog među zajednicama koje su u ovim teškim vremenima postale oslanac stanovnicima Vukovara. Mislim da te suradnja nije dovoljna i kad bi bila bolja, da bi se jako pozitivno odrazila na ozračje u Vukovaru. Mi se moramo boriti za istinu i kad nađemo istinu, da je sve drugo lakše. Raduje me ovaj poziv susreta mogućeg u kome evo postoji onda dijaloški razgovarati, tražiti, kao što kolega reče, istinu. Povodom tjedna Crvenog križa, Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci organiziralo je niz aktivnosti, a među njima i današnju akciju besplatnog mjerenja krvnog tlaka i razine šećera u krvi. Akciju je danas u središnjem Vinkovačkom parku provela mladež Crvenog križa zdravstvene i veterinarske škole doktora Andrije Štampara. Također održana je i pokazna vježba zornog prikazivanja ozljeda pri kojoj su prvu pomoć demonstrirali pobjednici međužupanijskog natjecanja mladeži Crvenog križa kojima je ovo bila prilika za vježbu u oči državnog natjecanja. Sport. Juniori gimnastičkog kluba Hrvatski Sokol iz Vinkovaca u ekipnoj su konkurenciji osvojili prvo mjesto na 19. memorijalu Mate Biroljevića održanom u Valpovu. Pobjednički pehar izborili su Ante Škrobo, Ivan Božanović i Petar Babić. I pojedinačno su dečki bili dobri. Škrobo je bio drugi. Treći je bio mali Ivan, tako da eto, zadovoljni smo. Otvaranje je dobro, poslije onog prvog kola, znači 50. kupa, ovo je drugo natjecanje i zadovoljni smo, solidno je bilo. Vrijeme danas promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i temperaturom koja se kreće oko 23 Celzijeva stupnja. Sutra pretežno sunčano i vrlo toplo, najniža jutarnja temperatura zraka od 8 do 13, a najviše dnevno uglavnom od 24 do 29 stupnjeva. Toliko u vijestima, do novih u 18 sati, lijep vam pozdrav!